me da li otac koji ne klanja pijet dnevnih namaza, ali klanja džumu, klanja bajram, smatra se muslimanom, može biti staratelj prilikom staranja, sklapanja braka. Ja sam stava definitivno da čovjek koji se deklariši kao musliman klanja teravije, klanja bajrame, klanja džume, mi koji namaz, posti, daje sadaku, kolje kurban, to je čovjek musliman i treba ga pitati za ruku njegove čirke, pogotovo ako u pogledu svoje čerke gleda zaista da je da za nekoga koji zaslužuje i u moralnom i u vjerskom i u svakom drugom znači pogledu smatram da takav čovjek je validan da bude staratelj svojoj čirci.